U Bosni i Hercegovini kako stvari stoje, svako svoju politiku vodi. Predsjednik Milorad Dodik i članica predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović bili su na sastanku u Budimpešti. S druge strane, bez Cvijanović, članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Bećirović i Komšić u posjeti Ukrajini. Srbijanski predsjednik na oba mjesta. Posjeta Budimpešti, razgovori od Orbana Erdoana Vučića, predsjednika Azerbejdžana, ipak samo predstavnici Republike Srpske. Za Milorada Dodika to nije sporno, jer, kako kaže, sve je to i u interesu Bosne i Hercegovine. Ovaj pristup gdje državnici drugih država razgovaraju sa nedržavnim predstavnicima Bosne i Hercegovine, nam zapravo to je uvertira u ono što se nastoji napraviti od Bosne i Hercegovine, kroz djelovanje međunarodne zajednice, a to je konsocijacija, odnosno konfederacija tri plemena, gdje će država biti samo formalna, a gdje će stvarnu moć na terenu imati subdržavni element. S druge strane, direktor IFIMES-a Zijad Bećirović smatra da ne treba zanemariti činjenicu da je upravo Milorad Dodik taj koji svašta kaže, ali da se ipak drži zapadnog kursa. I to što su Željka Cvijanović i Dodik otišli u Mađarsku, a članovi predsjedništva u Ukrajinu, ne treba gledati odvojeno. Nije podijeljeno. Apsolutno, čak i kada se radi o Miloradu Dodiku, zna se iz koje kolijevke je Milorad Dodik, to su Sjedinjene Američke Države i NATO, tako da oni iz te kolijevke, kao što mi svi koji smo rođeni, znači proizilazimo iz određenih kolijevki, tako i on kolijevke Sjedinjene Američke Države i NATO, tako da on ostaje još uvijek tu. Inače, odlazak Željka Komšića i Denisa Bećirovića je u stvari prvi put da neko od članova predsjedništva Bosne i Hercegovine posjeti Ukrajinu od početka rata. To je sasvim sigurno, znači, jedan civilizacijski iskorak koji vjerojatno neće donijeti novac, ali će, znači, pozicionirati Bosnu i Hercegovinu u države civiliziranog svijeta, znači one koje osuđuju agresiju Ruske federacije na Ukrajinu, i dugoročno će to koristiti samoj Bosni i Hercegovini, pogotovo što uvijek male države moraju voditi računa o međunarodnom pravu, jer međunarodno pravo štiti male države. Ipak Aleksandar Vučić, po mišljenju naših sagovornika, odigrao je mudro i posjetio Mađarsku, ali se sastao i sa Zelenskim. Sjedi sa Zelenskim, ali nije prekinuo odnose sa Vladimirom Putinom. On je uspio u tom smislu, kada je prepoznat kao relevantan i bitan akter na Balkanu, uspio da maksimalizira na način da je, recimo, u Bosni i Hercegovini su određene stvari progurane s pomoć Zapada. Crnu Gori je definitivno su određene stvari progurane, tako da mi vidimo da srbijanska vlada na vrlo vješ način je tebi našla prostor za manevar i maksimalizira svoje vanjsko-političke cilje. U svakom slučaju, smatraju naši sagovornici, Bosna i Hercegovina mora pronaći svoj put, a to neće moći bez usaglašene i jedinstvene politike, bar kada su međunarodni odnosi u pitanju.